U studiju Novog dana s nama je saborska zastupnica SDP-a Sabina Glasovac. Dobro jutro. Dobro jutro, lijepo pozdrav. Prikupili ste potpise u nadi da ćete dignuti ovu temu raspuštanja Sabora na višu razinu. Očekujete i raspravu. Je li dovoljno potpisa skupljeno? Ima i više nego dovoljno. I da. Zapravo ono što mi želimo je da se državu što prije oslobodi ove korupcije, ovo porobljavanja neovisnih antikorupcijskih institucija, zlouporaba položaja, ponižavanja građana, lošeg životnog standarda i naša intencija da u Hrvatskom saboru pokrenemo ovaj postupak raspuštanja Sabora i raspisivanja izbora odmah. Doduše, mi smo ovaj zahtjev uputili u proceduru nakon velike afere Mreža. I sada su se stekli uvjeti, znači od 12. mjeseca do sada, da je prošlo onih 60 dana, s obzirom da predsjednik Sabora naravno nije želio to staviti na raspravu na plenarnu sjednicu, stekli su se uvjeti da potpisima zastupnika prisilimo predsjednika Sabora da sljedeći tjedan stavi upravo tu točku na raspravu na plenarnoj sjednici Sabora. Je li u tom tonu jesu li u tom tonu bile sve godine mandata premijera Plenkovića? Kako vi gledate na to? Kada vlada zbraja uspjehe, ovo je bio najuspješniji mandat i najuspješnija godina po statistikama koje iznose. A kad gledamo o političkom načinu vođenja države, je li se pogoršalo u zadnjih par godina u odnosu na početak? Plenković se potpuno promijenio. Ili je možda bio uvijek isti, ali sad to pravo lice dolazi do izražaja. Znači, ja sam ga isto percipirala kao jedno umiveno evropsko lice, čovjeka koji poznaje što su visoki demokratski standardi i koje će pokušati prenijeti prvo na svoju stranku, a onda samim time, budući da ta stranka upravlja državom, i na samu državu. Međutim, mi vidimo da je stranka potpuno promijenila njega i da je on još gori od nekih za koje smo mislili da su katastrofa. Znači, od goreg, prva pouka od goreg, postoji uvijek još lošije. To vidimo i po 30 ministara koji su iz raznih razloga napustili ovu vladu, odnosno u njegovom mandatu koji su prošli kroz vladu, mahom dosta njih zbog ozbiljnih sumnji na korupciju. To smo isto vidjeli da nakon loših uvijek mogu doći još gori. Što se tiče godine isporuke, znači ono što je bilo sustavno u kontinuitetu je bila ta korupcija, zlouporaba položaja, nepotizam i brojne afere koje su zagušivale i zaglušivale javni prostor i politički prostor. I zbog toga su zapravo uzeli Hrvatskoj šansu da razgovaramo o onim stvarnim temama i stvarnim problemima koje građane muče. Pa zbog toga u njegovom mandatu nemamo ni jednu ozbiljnu reformu. Nemamo reformu teritorijalnog preustroja, nemamo kvalitetnu zdravstvenu reformu, nemamo reformu pravosuđa, nemamo reformu obrazovanja. Znači ništa. Ono što građanima život znači, taknuto nije. Međutim, kad govorimo o godini isporuke, ja bih samo rekla da je ono što nam je Andrej Plenković u ovom mandatu isporučio je 750.000 ljudi koji žive na rubu siromaštva i u riziku od socijalne isključenosti. Kada govorimo... I još nešto samo. 262.000 ljudi koji su otišli glavom bez obzira u neki bolji svijet. Plaće i mirovine koje, iako su rasle, nisu nadmašile rast cijena. Znači, mi danas imamo duplo manje plaće od Slovenije, troduplo manje od Njemačke, ali naše cijene su puno više. Nema opravdanja za to, zato što u proračunu itekako bila novca. Inflacija je blagotvorno djelovala na taj proračun koji su punili isti ti građani koji su svakim davanom bili sve siromašniji i siromašniji plaćajući PDV. Tako da zapravo ono što mogu reći da nažalost uz činjenicu da imamo evropske fondove na raspolaganju, a to je gotovo dvostruki proračun od nekih prethodnih vlada koji nam je stajao na raspolaganju, taj jaz između bogatih i siromašnih i društvena i ekonomska, socijalna, zapravo nejednakost se produbljuje. Dobro, nejednakost je vidljiva. Evo, jučer smo pratili ovu objavu o novim trezorskim zapisima, pa vidimo da su bili uspješni krajem prošle godine. Dakle, postoji tih 10-15% ljudi koji su u stanju toliko uložiti i imati povjerenje u državu. S druge strane, neki spajaju doista kraj s krajem. Ne neki. 80% naših građana zapravo nije u ovoj kategoriji. Vi kada pogledate i strukturu štediša koji imaju veće štednje u bankama, vi ćete tu zapravo vidjeti da se ta koncentracija bogatstva... Ili blokiranih isto. 50.000 recimo umirovljenika je blokirano.
ali koncentracija tog bogatstva, ali baš bogatstva, je tih nekih 10-15% stanovništva. Svi drugi nisu srednji sloj koji može dostojanstveno živjeti od svog rada, nego su to ljudi koji su zapravo gurnuti više na rub siromaštva. Mnogima je kap prelila čašu sa postupkom izbora, to jest izborom glavnog državnog odvjetnika. E sad, tu se puno raspravljalo o proceduri za koju vladajući smatraju da su od početka do kraja zakonski odradili. Puno se raspravlja o tome kako je moguće uopće da izrijekom u zakonu nije predviđeno da glavni državni odvjetnik mora nužno proći sigurnosnu provjeru. Međutim, bez obzira na sve činjenice te i sigurnosne provjere i tako dalje, to je na kraju ipak politička odluka. Dakle, s ovim inzistiranjem, nakon što je u Saboru potvrđen Ivan Turudić, mislim, ta priča se teško može promijeniti. Njegova prisega je samo formalnost. Pa formalnost je zapravo i ovaj transparentni postupak kojim se oni hvale u izboru državnog odvjetnika, gdje po prvi put imamo taj javni poziv, odnosno natječaj, više kandidata sa slušanje na odboru. To je sve u redu, da javnost vidi kakvi su ti kandidati. Međutim, činjenica je da je to namješteni natječaj, da je to unaprijed dogovoreni scenarij, da je ovo bila samo predstava za javnost. I u tom smislu ste u pravu. Vjerujem da bi Andrej Plenković isto postupio i da je dobio još tri sigurnosne provjere u kojima bi se ozbiljno dovodilo u pitanje integritet i zapravo kredibilitet potencijalnog, odnosno sada već izabranog glavnog državnog odvjetnika. Jer zapravo njega ne brine to što, znate, čovjek govori pet jezika, ali on ne razumije jezik siromaštva, nejednakosti u ovom društvu. On ga ne razumije. S druge strane, on vidi da je najveća boljka nepovjerenje naših građana u pravosuđe. Ali on gura uporno čovjeka koji, neki će stručnjaci reći, je stručan sudac, ali čovjeka koji ne može vratiti povjerenje u tu instituciju, koji zapravo svime ovim što je i izašlo u javnost prethodnih dana, pa je sad postalo poznato široj javnosti, zapravo samo to povjerenje u pravosuđe narušava. Ali mene to ništa ne čudi. Ono što je obilježilo mandat Andreja Plenkovića, ovo je samo zadnji čavao u lijes toga, je to je apsolutno poništavanje i urušavanje svih neovisnih institucija, s posebnim naglaskom na izgladnjivanje i rasturanje ovih institucija koje bi se trebale zapravo boriti protiv korupcije. On se odlučio, umjesto borbe protiv korupcije u svojim redovima i obračuna s mangupima u svojim redovima, on se odlučio boriti s onima koji na tu korupciju upozoravaju ili na pokušaj zataškavanja korupcije i koji će o njoj sutra izvještavati javnost. Ja ću podsjetiti. Posao glavne državne odvjetnice posljednjih nekoliko godina rade hrabri istraživački novinari, Ured Europskog javnog tužitelja i dio i opozicija. Ne? I to je zapravo nešto što sada treba ubiti. Još priprema za izbore. Ovo je znači čovjek koji je sebi uzeo za pravo da određuje što je tema, što je ne tema, se ogradom na Markovom trgu zaštitio od građana, a ovim razvlašćivanjem Sabora, uništavanjem neovisnih antikorupcijskih tijela i gušenjem slobode novinarstva želi se zaštititi od gubitka izbora. I on je procijenio da će mu manja politička šteta biti eventualno ova loša kadrovska politika i s 30 ministara i s glavnim državnim odvjetnikom i s povjerenicom za informiranje, nego što bi mu bila eventualna šteta da izlazi u javnost do izbora sve ono što su njegovi ortaci radili, za što se još ne zna, ili da se završe postupci koji su u tijeku, a koji su otkriveni upravo od strane tih istraživačkih novinara na temelju ili EPPO-a, na temelju kojih je i državno odvjetništvo moralo postupati. Novo izabrani glavni državni odvjetnik osvrnuo se na ovu novu prijavu koja se tiče etičke odgovornosti, dakle ne stegovne nego etičke, smatra da je to jedan pokušaj još u nizu, dakle, difamacije i da nije slučajan tajming, dakle, kada se to dogodilo. Vidjeli smo jučer i vladajući su, predsjednik Sabora je spomenuo, dakle, stegovni postupak suca Dobrovnića u vrijeme kad je nastupio na vrhu. Je li to usporedivo?
mislim da se u slučaju suca Dobronića radilo o nepravodobnom, ja ću to tako reći, rješavanju jednog predmeta, ako se ne varam, gdje je on obrazložio da je to bio zaista ogroman predmet kojeg je on dobio u nekoj kasnijoj fazi. Ako sam dobro informirana, nisam se informirala sad. Imao je zapravo dugi niz godina minimalnu normu, pa je zbog toga bio tako, ali stegovno prijavljen, ali to da imao nije kompleksne predmete, da. Mislim da to u ovoj situaciji nije usporedivo. Zašto? Upravo sad ću ponovno napomenuti ovo što mislim da je važno i ovo zašto meni ljudi posljednje vrijeme onako dolaze sa strahom. Čak i kažu da ih ovo podsjeća na neka najmračnija vremena, ono, kasnih 90-ih, i da zapravo ih je pomalo strah. I kada im se čini kao da je netko ugasio svjetlo u ovoj državi. Znači, građani prepoznaju u ovom modus operandiju da zapravo tu nešto nije u redu i da se mijenjaju pravila igre. Znači, sudac, odnosno glavni državni odvjetnik, ključni čovjek tijela koje treba progoniti kriminalce, korupciju u ovoj državi, zapravo nema onaj kredibilitet neovisnosti, integriteta, časti i nepristranosti koji bi morao imati kako bi građani vjerovali da će to glavno državno odvjetništvo štititi interese Hrvatske i štititi njihov, između ostalog, i novac od proračuna, od krađe i disperzije u nekim drugim smjerovima. Znači, naprosto, to je takva, kako ću reći, i da je samo percepcija. Razumijete? Da, ja ne ulazim mislim, sad u ovaj dio. Nema opravdanja za čovjeka na toj poziciji. Da, i da je za samo noćnu percepcija. Koji je ali zatvara, i da je samo percepcija, opet imamo problem. Ako želimo zaista jačati povjerenje u pravosuđe. Druga stvar je, ako želimo stvarno jačati taj sustav, ne izgladnjivati ga više kroz proračun, dati tim ljudima adekvatne prostorne uvjete, materijalna prava, support da rade svoj posao i maknuti politiku u smislu pritiska od njih. To je druga stvar. Tu možda Turudić ima neke menadžerske, upravljačke sposobnosti, ja to ne znam. Ali mi govorimo o ovome da ljudi koji su izgubili vjeru u politiku, koji su izgubili vjeru u sve institucije, koji naprosto ono jedino još vjeruju koliko toliko vojsci i policiji kada gledamo neka istraživanja. Znači, kakvu mi njima poruku šaljamo? Ne, dobro je. U biti, može biti još i gore. Znači, to nije dobro. Mi smo te institucije, mi smo za demokraciju, za slobodu, za neovisne institucije. Mi smo prošli jedan dug i ne baš lagan put da bi gradili te institucije u ovoj novoj, mladoj državi i da bi ta država bila servis građanima. I ne može se dogoditi, ne možemo mirno gledati kako netko to preko noći urušava i poništava. Mislim, mi takve primjere imamo u zemljama koje smo u okruženju, pa ja vjerujem da mi, nitko od nas ne želi biti u svijetu u kojem žive pristojni ljudi koji samo žele normalno, slobodno živjeti i raditi u jednoj Srbiji, ne? Gdje je zarobljena država. Odlučili ste se za svojevrsni pokret otpora s prosvjedom koji organizirate sutra. Je li to i predizborni skup? Ne. Vi znate da mi iz SDP smo ozbiljna stranka i mi zaista pa evo, ja moram priznati da možda to i nije pohvalno, ja ne znam kad smo se mi odlučili potaknuti, a onda i okupiti oko sebe partnere za organizaciju jednog prosvjednog skupa. Kap koja je prelila čašu je bila upravo ovo. Jer smo osjetili da naprosto je ovo crta koja se nije smjela prijeći. Da je prešlo sada stvarno ono kap koja je prelila čašu. I mi smo vrlo brzo donijeli odluku da mi moramo poduzeti nešto. I tu su se s tom idejom složili i drugi partneri i krenuli smo u to. I zapravo ono što želimo je pozvati sve građane koji žele pokazati građansku hrabrost i izraziti stav da im je svega ovog dosta da dođu na taj prosvjedni skup. A politizirati to u smislu da ovo sad, pa da, organizator su za promjenu. Mislim, imamo svaki dan, kako imamo svaki tjedan aferu jednu, sad vidimo da i svaki tjedan imamo neki prosvjed ili štrajk. I to je legitimno. Ali sada su se i političke stranke odlučile biti domaćini, odnosno organizatori okupljanja građana
koji žele drugačiju Hrvatsku. E sad, s ove druge strane desnije oporbe smatraju, evo, Most konkretno, da bi prosvjed bio jači, kvalitetniji, poslao snažniju poruku i bio pasniji za vladu, da ste uključili i ostale. Čak evo Nikola Grmoja je rekao da smatra da je Možemo zapravo tražio da se Most ne uključi u prosvjed. Vjerojatno su očekivali tako nešto zbog svih ovih korupcijskih tema kojima se bave. Osim toga, evo, Grmoja je na čelu antikorupcijskog vijeća. Dobro, ok. Ja ne znam, zaista nisam bila na tim razgovorima gdje se raspravljalo. Ovo je bilo nekako prirodno jer smo mi u cijeloj ovoj priči bili ta nekakva alijansa najglasnija protiv izbora glavnog državnog odvjetnika. Ne? Ali bili i nismo su i dvojili protiv, mislim, pohvalili su neke poteze Ivana Turudića, ali u pravilu su bili protiv. Da, mi nismo imali dvojbe. Znači, nama nije zamaglilo pogled Stepinac, neke odluke koje odgovaraju desnici. Ja tu Most razumijem da oni nisu mogli ići pristupom kojim smo mi išli. Fokusirati se samo na jedno jer moraju, zapravo, imenovanje Turudića je Plenkovićevo određeno i podilaženje desnici. Jer od njega se sad očekuje, kao što ste čuli u saborskim raspravama, da progoni udbaše, Peđa Grbin, kako je rekao Đakić, će biti prvi na redu progona. Mislim, to su totalne gluposti, ali tu je Plenković, kao što sad potiče u priču i vojnog roka i ponovno Bosna i Hercegovina. Znači, to su ono već neke klasične predizborne teme, tako da je on ovdje imao jednu tu kalkulantsku igru kako zbog nekih Turudićevih presuda, zbog nekih njegovih političkih stavova koje on za jednog suca zapravo čudno, ali iznosio u javnost, su ga brendirali kao ikonu desnice u tom smislu. I mislim da Mostu, mislim, ja ne želim ulaziti sad u njihovu psihologiju, u tom smislu zapravo oni imaju drugačije biračko tijelo od ovog lijevog centra. Oni kažu da jesu centar, ali desni centar. Sad mi pitam da li je to svojevrsno predizborno okupljanje jer ste si vi bliski vrijednosno. Je, ali mi smo pozvali zapravo to što smo mi organizatori, što smo preuzeli na sebe teret infrastrukture organizacije, to ne znači da pa će, mi smo pozvali sve, mislim, kako bih rekla, ja kada smatram da imam razloga podržati neki prosvjed, kada mi je jasna problematika koja se problematizira na prosvjedu i ciljevi koji se prosvjedom žele postići, ja ću otići na taj prosvjed, da, građanski, mislim, razumijete? Tako da, i kao potpredsjednica stranke, i kao potpredsjednica, ne kao potpredsjednica Sabora, ali kao potpredsjednica stranke, i ja ne vidim razloga ako oni dijele ovu ideju, da i oni, ne samo njihovi simpatizeri, na taj prosvjed dođu. Ne bi trebala biti ova prepreka. Ali ja ću samo još jednu rečenicu, oprostite, gospođo Mašenka. Mislim da je, čak možda, ako ćemo gledati kad prođe vrijeme, da je Mostu možda u jednu ruku i dobro da nije u organizacijskom timu ove lijevo-liberalne opcije, jer bi to bio sjajan mehanizam da ih Plenković diskreditira u onom dijelu desnog biračkog tijela iz kojeg on zapravo želi istirati Most i gdje mu oni strašno smetaju, jer se bore za isto biračko tijelo. I zato je HDZ puno više fokusiran na Most nego na neke možda lijevo-liberalne opcije, jer to je borba za biračko tijelo. Što slabiji Most, to više HDZ-u i njihovim priljepcima s kojima žele sastaviti vladu, a Most striktno govori da s njima ići neće. Dobro, tu potencijala koalicijskog ima i lijevo i desno, ali teško to ide. Evo vidimo, nedavno je bio sabor IDS-a, oni su okupili tu neke i stare partnere i uključuju nove. Bio ovaj pokušaj SDP Možemo, pa to ipak, mislim, je li sad to situacija da se svako bori za jačanje svoje stranke, a da bi možda se mogao mobilizirati puno veći broj birača da ste se ujedinili ranije? Mogu vam govoriti iz naše perspektive. Znači, mi kao najjača opozicijska stranka koja ima jako puno iskustva i sa time kako nastupati na izborima, kako formirati koalicije, kako organizirati neke stvari, mi smo smatrali da je naša dužnost i obveza da pokušamo okrupniti taj lijevi centar, ja ću to tako reći. Samo kako je bilo s Kukuriku koalicijom. Da, to je. I mi nikad nismo bježali od te odgovornosti, nikad nismo bježali od toga da mi budemo ti koji će to pokušati napraviti. Mi smo to pokušali napraviti, ta
ta priča je propala u šestom mjesecu kada je Možemo odlučio ići samostalno. To je njihova legitimna odluka. Ja i dalje smatram da će do promjene u ovoj zemlji doći. Ja, može HDZ biti relativni pobjednik, ali on neće sastaviti vladu. To će učiniti ova druga naša strana. Međutim, taj put će u ovoj konstelaciji biti puno teži. Biće puno teže do njega doći, bit će puno mučniji, jer gledajte, vi sad da se spojio taj nekakav savez, vi biste imali potpuno drugačiju percepciju javnosti onako kakva ona zapravo jest. A činjenica je da su, kako bih rekla, omjeri HDZ-a i lijevocentrističkih stranaka tu negdje. Ali vi to u istraživanjima javnog mnijenja kao dojam, oni pokazuju neke trendove i dojam, vi to ne vidite. Da vi vidite tu jednu koaliciju, onda biste vidjeli zapravo da je promjena blizu. I to bi mi mobiliziralo ljude. Osjeća, ako koji želi promjenu, naravno ima onih koji ne žele. Evo, to je predsjednik Sabora neki dan rekao da će se na skupu okupiti oni koji vas inače podržavaju, dakle koji smatraju da... Pa mislim da neće. Mislim da će se ovdje uspjeti mobilizirati jedan dio neodlučnih birača. Bar ono što ja imam prilike čuti i vidjeti, neki ljudi koji zapravo sam jučer mislila da i nisu toliko zainteresirani za politiku u smislu da im ne znači toliko koliko nama koji smo u njoj, bilo kao članovi, bilo kao kako bih rekla, vodeći ljudi nekih stranaka, vidim da reagiraju i da kaže pa sad je to taj postotak, stvarno dosta. Pa onaj, da. Veliki postotak zapravo neodlučni. Pa da, je veliki. To je za vas kao organizatore i svojevrsni politički test. To može biti fijasko. Znači, to je rizik, ali gledajte, no risk, no profit. U smislu, kada je situacija izvanredna, kada je stvarno prijeđena granica gdje treba spašavati državu, onda više nemate vremena i ne smijete imati vremena za kalkulacije. Morate pokušati nešto poduzeti. Pokušati dati priliku ljudima da svojim prisustvom pokažu svoj stav i ljudima koji su spremni reći dosta i koji su spremni biti te nove, dio te nove alijanse koja će srušiti HDZ. Što će značiti odrediti uspješnost tog skupa? Hoće li to biti napunjen Markov trg, dakle poruke, reakcija građana? Pa evo ovako, ja mislim da će biti puno ljudi i da će Markov trg biti onak tijestan, ali dobro, on nije velik. Njegov izbor je simboličan. Opravo ovo čemu sam malo prije govorila. Znači, Markov trg je zatvoren za građane. Tako i ova vlada gluha, slijepa na potrebe građana. I naprosto ova privatizacija države mora prestati. Međutim, ono što je meni osobno na prosvjedima koje sam pohađala, a nije ih bilo sad previše, meni je najvažnija ta energija. Recimo, ja nikad neću zaboraviti prosvjed za kurikularnu reformu, onu koju smo mi pokrenuli pa je naprosto zaustavljena, kad smo kao čekali tramvaj. Ali smo isto tako vidjeli, ono, mislili smo uvijek da ono, mislim, obrazovanje nije nekakva kao zanimljiva tema, ali smo vidjeli da ljudi itekako prepoznaju važnost onoga što je društveno važno, onoga što je srce društva. Vidjeli smo da, bila sam recimo na prosvjedu, podržala sam, pošto sam ja profesorica, ali evo, već neko vrijeme ne radim u razredu, podržala sam prosvjed ovaj koji je održan u petak u organizaciji dva sindikata Preporod i Nezavisnog sindikata u znanosti i visokom obrazovanju. Oni se sad znači, ta energija je bila top. Mislim, ona, zaista je bila top. I znači, meni je, energija je to nešto što pokreće, emocija je nešto što pokreće. Mi smo svi razumni ljudi, politika jest razuman posao, ali bez emocije u politici ne možete senzibilizirati čovjeka ako ga ne osjetite i ako on ne osjeti da ga razumijete. Dobro, i ako niste iskreni u svemu tome. Pa da, i zato mislim da zapravo ta energija koju ili ćemo osjetiti ili nećemo osjetiti će nam biti znak gdje smo i što ova zemlja može. Hvala vam, gospođo Glasovac. Pratit ćemo sutra, naravno, skup. Hvala vam.